Dobar večer, dragi gledatelji. Dobrodošli u još jedan na jedan. Moj večerašnji gost. Već 12 godina brojali smo Ustavnom sudu. Po treći put je sada ste ovih dana reizabrani za predsjednika Ustavnog suda. Miroslav Šeparović, dobar večer, dobrodošli. Mi se toliko dobro poznajemo da će mi biti teško, evo, ne smiljice tijekom emisije, jer naprosto prošli smo i dobro i zlo. Da. Ona neka vremena. Da, o tome ćemo na kraju emisije, samo jedno jedino pitanje. No, evo, čestitam vam na tom reizboru i zahvaljujem naravno na vremenu koje ste našli da dođete kod nas u emisiju. Kako mi ovdje radimo i stanovitu školicu, znate, demokracije, objašnjavamo i što su institucije. Jedna mi je Vesna Pusić pametno rekla da je poseban oblik patriotizma poštovanje spram institucija. A negdje na sredini emisije govorit ćemo i o odnosu Ustavnog suda kroz njegov razvoj upravo spram te deklinacije povjerenja, eto da tako kažemo, institucije. No, da bismo do toga došli, ajmo prvo vas iskoristiti da nas naučite što je to Ustavni sud. Sad kada to kažem, ljudi misle pa zašto to Bolković pita? Je. Evo recimo zašto. Je li on uopće dio pravosuđa? Šta to znači da je Ustavni sud neka četvrta vlast? Da. Dakle, dobra večer, Romano, vama i vašim cijenjenim gledateljima. Dakle, Ustavni sud je posebno državno tijelo ustanovljeno Ustavom koje jamči poštivanje i primjenu Ustava. Ono nije dio pravosuđa, nije dio sudbene vlasti, nego, kako se to u teoriji kaže, međuvlast ili četvrta vlast, a zovu ga čuvarem Ustava. On, dakle, nadzire sve tri grane vlasti, zakonodavnu, izvršnu i sudbenu. Ukratko, evo, možda za jedan mali uvod, njegove ovlasti su propisane isključivo Ustavom, ne mogu se širiti zakonom, a odnose se na prvo na apstraktnu kontrolu zakona. Što znači da Ustavni sud ocjenjuje da li su zakoni koje je Hrvatski sabor donio u skladu s Ustavom, ocjenjuje da li su drugi propisi u skladu sa Ustavom i zakonom, zatim izvještava Hrvatski sabor u uočenim pojavama neustavnosti i nezakonitosti, rješava sukobe nadležnosti između tijela zakonodavne, izvršne i sudbene vlasti, odlučuje odgovornosti predsjednika Republike, nadzire ustavnost referenduma i izbora, rješava izborne sporove i to je uglavnom, da, i nadzire rad i programe političkih stranaka i može zabraniti političke stranke. To je uglavnom bitnom su nadležnosti Ustavnog suda. Od kojim okolnostima, recimo, kakav biste program vi, ne sad samo vi, nego dakle Ustavni sud, koji ste vi na čelu, zabranili? Dakle, tu je Ustav uređuje. Da, je zanimljivo je. Nije do sad nikad Ustavni sud zabranio jednu stranku, ali oni koji bi svojim, ne samo programom, nego i djelovanjem, podrivali ustavni poredak i pozivali na nasilno rušenje ustavnog poredka. U tim situacijama bi Ustavni sud teoretski mogao zabraniti takvu političku stranku. Nešto što nisam preliminarno pitao kad sam rekao da ste i sad treći put izabrani. Postoji li neki limit? Ne. Suci Ustavnog suda biraju se na 8 godina, bira i Hrvatski sabor. I mogu biti ponovo izabrani, nema limita, ali je nekako dobra demokratska praksa da više od dva mandata ne bi bilo dobro. Ja koliko znam, nitko nije izabran više od dva mandata, a suci onda među sobom tajnim glasovanjem biraju predsjednika. Recite mi, postoji li mogućnost da se eto, u Ustavnom sudu složi neka ekipa koja je izabrana, pa recimo dugi niz godina bude i stvori jednu atmosferu u kojoj se odluke donose, kako bi to kazao, nepristrano. Ma ne postoji. Znate, gdje god ljudski moment gdje se situacija, mislim, ipak odvija između ljudi koji se predobro poznaju, postoji uvijek mogućnosti da se neke odluke onda donose, eto tako, dogovorno. Ne, sve su to ozbiljni i odgovorni ljudi. Ja podsjećam da za ustavne suce se mogu prema Ustavu izabrati istaknuti pravnici, odvjetnici, suci, državni odvjetnici s najmanje 15 godina iskustva, odnosno doktori znanosti s najmanje 12 godina iskustva. Naravno da postoji s vremenom suci postanu familijarniji, odnosi su prisniji i tako, ali nema nikakvih zakulisnih igara. Sve se dešava na stručnim sastancima i na sjednicama. Naravno, niko ne brani sucima da međusobno razgovaraju i dogovaraju i raspravljaju o pojedinim pitanjima. A nema nikakvih zaprotnjačkih igara i nikakvih
većina koje se stvaraju da bi, ne znam... Klanski. Klanski, ne, toga nema. Toga nema. Postoji neki koji se više druže, neki koji se manje druže i tako, ali uglavnom jedna dobra atmosfera, mogu reći, na Ustavnom. Dobro, sad ste nabrali tko se može postati, ali koja je dobra praksa u Hrvatskoj? Kako se postaje, evo, sudac Ustavnog suda? Dakle, na temelju javnog poziva koji raspisuje Saborski odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav, može se svatko javiti, a mogu kandidate i kandidirati fakulteti, pravne osobe, ustanove i tako dalje. I onda taj postupak vodi Saborski odbor za, rekao sam, Ustav i Poslovnik i politički sustav. Vode se intervjui, naši životopisi su svi javno dostupni i na kraju Sabor odlučuje dvotrećinskom većinom svih zastupnika. To je, da, veliki legitimitet, to je promjena Ustava koja je uslijedila prilikom ulaska u Europsku uniju i mislim da je to dobro, da ustavni suci se zapravo biraju jednim širokim konsenzusom najvažnijih političkih stranaka u Saboru i time po meni imaju taj veliki jedan legitimitet. Dobro, to evo sad nameću samo pitanje. Je li Ustavni sud na bilo koji način politički sud? Ne. Ustavni sud, ja to ne priznajem da je politički sud, jer bi to značilo da Ustavnim sudom upravlja politika. A Ustavnim sudom ne upravlja politika, ni vladajuća, ni oporbena, nikakva druga. Politika bira Ustavni sud. To je istina. Ali kod nas i u svijetu, možemo malo nešto reći i o tim modelima kako je to u Europi riješeno, ali kad ih je izabrala, ti su suci samostalni i neovisni i oni ne odgovaraju nikome, pa ni tim političkim strankama koje su ih kandidirale u Saboru. Naravno da političke stranke kad predlažu svoje kandidate, vode računa i o svjetonazoru, da su im bliski svjetonazorski. To je normalno. Pa i Ustavni sud Hrvatske je dosta svjetonazorski raznolik. Mislim da mi odražavamo zapravo jednu šarolikost, tako, sliku društva, što je dobro. Ima dosta konzervativnijih, ima liberalnijih, ima umjerenijih i tako dalje. Dakle, mislim da stvarno odražavamo sliku jednog hrvatskog društva. Ali naš glavni svjetonazor je Ustav. I ustavni zakon i naravno i zakoni. Prema tome, to što nas bira politika, to ne znači da smo politički sud, da smo pod utjecajem politike. Naravno, naše odluke vrlo često imaju političke implikacije, to je točno, ali nismo politički sud. Evo, kratko, ako je to zanimljivo vašim gledateljima, mogu reći da je ovaj model izbora sudaca isti, gotovo identičan kao i u Njemačkoj. U Njemačkoj također parlament bira dvotrećinskom većinom suce. Bira parlament i u Poljskoj i u Mađarskoj, u Sloveniji, s tim da u Sloveniji na prijedlog predsjednika Republike. Ima modeli gdje državni poglavar ili predsjednik države bira suce na prijedlog vlade, recimo u Austriji, ili kralj u Španjolskoj. Ima i model gdje, recimo kao u Italiji, u Srbiji, gdje jedan dio bira predsjednik, jedan parlament, a jedan najviši sudovi, ali sve se to svodi na kraju na to da uvijek politika ima odlučujući utjecaj na izbor ustavnih sudaca, ali Ustavni sud nije politički sud. Kako se došlo do ovog našeg modela? Pitam to ujedno s toga što sjetimo se pri kraju svog mandata, ne prvog, nego jedinog, Ivo Josipović, predsjednik, je imao neka razmišljanja o drugačijem modelu izbora ili recimo da je imao razmišljanja, nikad nismo vidjeli točno što je sve Josipović mislio. No, pustimo sada i Ivo Josipovića po strani. Bilo ovdje drugih tendencija i intencija. Kako smo došli do ovog modela i jeste li vi najzadovoljni njime? Ja mislim osobno da je model dobar. Inače, ranije, prije zadnjih ustavnih promjena, ustavni suci birali su se nadpolovičnom većinom, što znači 77. To je značilo da je vladajuća opcija mogla izabrati ustavne suce i onda je to bio, najčešće su bili napadi na Ustavni sud, kakve je odluke donio, naravno kad je pod utjecajem vladajuće većine. To su takvi bili po meni isto neosnovani prigovori, ali takva je bila percepcija. Sada, zadnjim ustavnim promjenama, to je bio dogovor, koliko se sjećam, tada je, kad je Hrvatska ulazila u Europsku uniju, trebala je mijenjati Ustav, pa se mijenjala je ona odredba oko glasovanja Hrvata koji žive izvan Hrvatske, gdje se išlo na 3, pa se glasuje u diplomatsko-konzularnim predstavništvima i tako, pa je među tim promjenama
predloženo da se bira u dvotrećinskom većinom i to je prihvaćeno tada konsenzus. Ja mislim da je to dobro rješenje, jer onda sve bitne političke stranke mogu konsenzusom, dogovorom zapravo predložiti ustavni suce i u tom svjetonazorskom smislu, što je kod nas jako važno danas, a po meni ne bi trebalo biti tako presudno i u političkom nekakvom smislu, onda je Ustavni sud reprezentant, taj široki jedan reprezentant svih uvjetno rečeno političkih opcija. Ali naglašavam, kad se suci izaberu, nema više politike na Ustavnom sudu. Nema političkih rasprava. Ima rasprava stručnih, ima rasprava nekad i žučnih. Vi bi vrlo često, kad bi slušali naše rasprave, teško bi zaključili uvjetno rečeno iz koje taj političke opcije dolazi. Jer se to tako miješa i to zapravo ono što sam posebno ponosan na svoje kolegice i kolege, što nema te politizacije u najgorem smislu, kako se to nekad govori i misli. Ne znam da li to smijete uopće. Možda zbog ove svoje pozicije i same pozicije Ustavnog suda ne bi smijeli, a opet zbog onoga čime se on bavi, samo materije, samog sadržaja, to je svijet života koji se ne da reglementirati i do toga ćemo doći. Mislim da biste i morali. Pa sad vi izaberite odgovor. Kako vi pak vidite, recimo, ovu višemjesečnu štoriju oko izbora kolege koji je pak predsjednik Vrhovnog suda? Pa slušajte, nije na meni da ja to komentiram, ali mogu reći da je po meni to bila jedna nepotrebna trakavica. Da se to moglo riješiti puno prije, je tu Ustav jasan, zakon je jasan. Ali to, slušajte, doćin je to poligon političkih borbi, to je u Hrvatskoj normalno da se tako nešto dešava. Bilo bi bolje, recimo, i za dignitet sudbene vlasti da je to bilo ranije riješeno, ali to je tako, na kraju je riješeno i dobro da je riješeno. Danas je kolega Dobronić položio prisegu, ja sam mu čestitao i zaželio dobru suradnju koju smo imali i sa bivšim predsjednikom Vrhovnog suda, gospodinom Sesom, koji je, inače, ne mojmo zaboraviti, izabran za predsjednika Evropske udruge sudaca i do predsjednika Svjetske udruge sudaca. Imali smo i s njim dobru suradnju, nadam se da ćemo imati i sa ovim kolegom, ali svako naravno u okviru svog djelokruga. Rekli ste da je, pa još je samo jedno potpitanje, jer ima i onako previše pitanja u Ustavnom sudu, model tu i način izbora savršeno jasan. Je li? Jer da jest, mislim, znate, išlo bi vjerojatno brže. A mislite za Vrhovni sud? Da, naravno. Vidim, mislim, ja ne znam što bi vam mogao novo reći što nije javnost vidjela i čula. To je bio očito poligon za političke borbe, što po meni sudbena vlast kao najslabija od sve tri vlasti nije dobro za nju da se to tako dešavalo. Ali evo, to je i za nas. Šta ćemo sad? Ne možemo promijeniti. Ne možemo promijeniti ništa. Dobro je da je izabran predsjednik i da idemo dalje. Pustit ćemo to. Pozabavit ćemo se radi kritikama na vaš račun, mislim osobno. Nego, kako prihvaćate kritike na račun Ustavnog suda? Pa evo, dakle... I vi kolege. Ja, da, ovako. Jesu li utemeljene najčešće ili... Pa ima, ili to vjerojatno pritisak... Ne, znate zašto pitam? Ne, mislim, naravno, da ima pametnih ljudi koji nešto pametno primijete, uvijek se da sve poboljšati, jasno, pa i vi sami mislite da se uvijek u radu Ustavnog suda da poboljšati. Nego, mislim, postoji li politička pritisak kroz te kritike? Nikakav politički pritisak ne postoji. Ako postoji, onda bi to svaki sudac sam bio kriv za to, jer institucionalno nema nikakve mogućnosti da vlast utječe ili oporba. Opet naglašam, ili vlast i oporba zajedno isto mogu. Isto su iskadrovirali Ustavni sud. Dakle, reći ću vam iskreno, ja sam svjestan toga, te percepcije koja postoji u dijelu javnosti, da bi Ustavni sud bio vjerodostojan samo ako bi išao protiv vlasti. Ako bi donosio, ukidao zakone, recimo za COVID, za ovaj izmjeni zakona o sudama, ako bi išao protiv vlasti. Međutim, to je pogrešno. Ustavni sud donosi odluke u skladu s Ustavom. Nekad te odluke idu u korist vlasti, nekad idu protiv vlasti, nekad idu u opoziciji. To je jedan potpuno pogrešan pristup da bi mi bili vjerodostojni samo ako bi išli u korist vlasti. Mi nemamo nikakav problem potvrditi da je neki model zakonodavni da je u skladu s Ustavom zato što ga je to vlast usvojila. A isto tako, bez pardona, smo ukinuli i nekoliko zakona i podzakonskih akata kad smo utvrdili da ti zakoni nisu u skladu s Ustavom. Dakle, svjestan sam dijela te percepcije. Svjestan sam i dijela percepcije da dio javnosti smatra da je većina
na Ustavnom sudu pod utjecajem HDZ-a, odnosno vladajuće većine, a da je manjina pod utjecajem predsjednika ili SDP-a. Netočno je. Niti je većina pod utjecajem HDZ-a, niti je manjina pod utjecajem SDP-a, odnosno predsjednika. Ja sam rekao, mi smo različiti ljudi. Različitog svjetonazora, različitog staža, godina, funkcija koje smo obnašali, ali ono što je bitno da se u jednoj demokratskoj atmosferi uvažavaju argumenti i da svaki sudac može iznijeti svoje mišljenje i na kraju da se odlučuje većinom glasova. Kritike. Kritike su, ovako ću vam načelno reći, kritike su poželjne kad se radi o građanima, kad se radi o medijima, kad se radi o nevladinom sektoru i kad se radi o znanstvenoj zajednici. Ta su kritike poželjne i one se ne smatraju nedopuštenim pritiscima. Međutim, kad se radi o kritikama nositelja državne vlasti, bilo predsjednika Republike, vlade, sabora, saborskih zastupnika ili ministara, oni nemaju što komentirati sudske odluke, takvi su demokratski standardi. Niti da ih hvale, niti da ih napadaju, nego bi ih trebali prihvaćati onako kako jesu i poštivati. To je demokratski standard, tako se to u razvijenom svijetu smatra. Naravno, mi možemo samo težiti tome, ja razumijem da je Hrvatska jedna posttranzicijska zemlja i da ne možemo očekivati da će nas hvaliti. Ja nemam problema s kritikama, pogotovo kritikama koje dolaze recimo na način rada Ustavnog suda, način odlučivanja ili donošenja odluka, da li nekad brzo ili ne. To je legitimno i Ustavni sud ne smije biti osjetljiv i preosjetljiv na takve kritike. Ali ono što nije dobro, to je da državni dužnosnici napadaju Ustavni sud, jer ako državni dužnosnici ne poštuju neovisne institucije, kako možemo očekivati onda od građana da poštuju institucije? Dakle, ja bih sugerirao na političare bilo koje da se suzdrže od kritiziranja Ustavnog suda, jer time ništa neće pomoći, ili i od pohvale Ustavnom sudu, jer time ništa neće pomoći, a samo će kod građana izazvati nezadovoljstvo, a vrlo je bitno da svi sudovi, pa i Ustavni sud, uživa povjerenje javnosti. Hvala lijepo na šlagvortu. Naime, pišući jedan tekst o fazama Ustavnog sudovanja, dakle, vi ste govorili o tri faze. Ovu drugu, vratit ćemo se prvoj, ste označili naročito delikatnom, jer je upravo riječ o tom nepovjerenju u državne institucije. Ja sam prije govorio o tom poslovnom liku patriotizma. To nepovjerenje u državne institucije ide uvijek ruku po ruku sa populizmom, jačanjem populizma. To je otprilike tamo oko 2000-te nadalje. Tako. Hoćete li malo više karakterizirati tu fazu? Da. Dakle, od prve fazi koja je bila obrana Ustava i države, išli smo u tu drugu fazu koja negdje počinje 2000. godine pa nadalje i gdje Ustavni sud polako poprima, ulazi u tu jednu novu fazu, interpretativno kako je zovemo, prihvaća Evropsku konvenciju o zaštiti ljudskih prava, praksu Evropskog suda i polako se iz načela zakonitosti polako okreće načelu ustavnosti. Međutim, u isto vrijeme, mi smo tu u toj fazi, ali to nije samo karakteristično za Hrvatsku, nego i za druge bivše socijalističke zemlje, ulazimo u to tranzicijsko razdoblje nakon rata, poraća, svih trauma koje je rat donio, privatizacije i pretvorbe, te tranzicije gdje su zapravo, možemo reći, na sceni bile iznevjerena očekivanja, gdje su zapravo bile sveopće jedno nepovjerenje u institucije, pa tako moramo priznati i Ustavni sud. A to je jako loše, zato naglašavam ovu ulogu državnih dužnosnika i političara koji tu jako moraju biti oprezni i osjetljivi kad kritiziraju institucije. Naravno, te institucije nisu savršene, nije ni Ustavni sud savršen. Ali to jedno vrijeme, dakle, je bilo jako tegobno i na Ustavnom sudu. A u društvu se, naravno, takvo društvo je pozitivna zapravo klima za razvoj populizma i destrukcija cijelog sustava, jer kad ljudi nemaju povjerenja u neovisne institucije, onda je to jako loša situacija. Međutim, mislim da smo ipak, ja mislim da smo izašli iz tog sveopćeg nepovjerenja u institucije, a povjerenje u institucije onda mogu graditi samo kvalitetnim, dobrim, stručno utemeljenim odlukama, svojom neovisnošću i samostalnosti. I mislim da smo izašli iz te jedne faze koja je bila prilično tegobna za hrvatsko društvo, ali ja to mogu reći i za Ustavni sud, jer mi to tako i dijelimo u te tri faze. Prva je obrana Ustava, pa ta druga interpretativna i pa imamo još jednu fazu koja nastupa ulaskom u Europsku uniju i pogotovo zadnjih 4-5 godina
zapravo da postajemo jedan medijator društvenih zbivanja. Da, u toj trećoj fazi valja kazati nešto više. Naime, tu će se doći do cijelog jednog niza društvenih procesa o kojima ćemo govoriti po nas, koje će gledatelji posebno biti zanimljivi poput referenduma, švicarskog franka, etc., ali da ne anticipiram pitanja. Recite mi, što sad to znači da Ustavni sud postaje medijator društvenih zbivanja u toj trećoj fazi? Da, vidite, ti veliki prijepori u hrvatskom društvu koji se dešavaju nastoje se prelomiti preko Ustavnog suda, najčešće. Dakle, Ustavni sud se dovodi u situaciju da mora rješavati složene i svjetonazorske, i političke, i gospodarske, i svake druge sukobe. I vidite da danas svatko kaže ja iću na Ustavni sud. Dakle, Ustavni sud se dovodi u situaciju da provodi zapravo tu, kako mi kažemo, judicializaciju politike. Dakle, na sudove, pa i na Ustavni sud, se prebacuje teret da rješava teške društvene konflikte. I to je jedna vrlo, vrlo zahtjevna uloga. Ilustrirajte to glavno. Vrlo, evo, na primjer, prekid trudnoće. Na primjer, prekid trudnoće, to je jedno izrazito osjetljivo, svjetonazorsko, etičko, moralno, pa ako hoćete religiozno pitanje, koje se prebacilo zapravo Ustavnom sudu, da ga Ustavni sud rješava, jer se tražila ocjena ustavnosti tog zakonskog rješenja. Drugo je, recimo, na primjer, Lex Agrokor, gdje je, recimo, se tražilo jedno izrazito složeno gospodarsko pitanje da ga se rješava na Ustavni sud. Onda je bio švicarski franak, konverzija, zakon konverzije švicarskog franka. Također jedno vrlo osjetljivo gospodarsko pitanje. I tako, bilo je tih još, onda, bilo je još takvih, važnih odluka, možemo kasnije, ne znam, Vukovarski statut, referendumi, najam stanova, COVID predmeti, imena ulica. Bilo je dosta tih teških predmeta gdje se zapravo od Ustavnog suda tražilo da arbitrira u tim složenim gospodarskim, pravnim, političkim drugim odnosima i sad se tu Ustavni sud stavio jednu vrlo, vrlo zahtjevnu i tešku zadaću, jer ako Ustavni sud pretjera u tom nekom svom aktivizmu, može ga se optužiti za politički konformizam, da se miješa u politiku. A ako opet Ustavni sud se služi teorijom samoograničenja i suzdržava se, onda život ide dalje i tu je sad teško naći granicu. Ustavni sud se je trudio naći tu granicu. A po nama jedina granica je zapravo da Ustavni sud primjenjuje temeljne vrednote Ustava, prvenstveno vladavinu prava, socijalnu pravdu, jednakost, zabranu diskriminacije i temeljem tih temeljnih vrednota da onda donosi odluka između tih izbalansiranih različitih prava, interesa, da donosi odluke koje naravno moraju biti u skladu s Ustavom, ali kad govorim o tom medijatoru društvenih zbivanja, da on zapravo tumači zakonodavstvo u duhu temeljnih vrednota Ustava. To je ono načelno, naravno, sad bi to trebalo konkretnije govoriti o tome, ali ne znam koliko bi to bilo zanimljivo vašim gledateljima. Govorit ću vam i o nekim primjerima konkretno, pa će se to ispreplesti. Prije ste malo kazali kad biste vi vidjeli kako sam i razgovaram i tako dalje. Sad tu su dva pitanja. Prvo načelno, kako se osigurava javnost rada Ustavnog suda? Pa ovo je jedan od načina. Dakle, javnost rada Ustavnog suda osigurava se na način da mi sve naše dnevne redove objavljujemo na internetu. Svatko može znati što će biti na sjednici suda. Mi objavljujemo zapisnike sa sjednica suda, objavljujemo ih na internetu. Sve važne odluke se objavljuju na web stranici. Sažeci tih odluka, neka naše odluke imaju po nekoliko stotina stranica, onda se radi sažeci da javnost lakše može shvatiti o čemu smo radili. Onda izdajemo priopćenja. Predsjednik suda vrlo često ima konferencije za tisak kad su važne odluke, kad se važne odluke donose. Mi smo svjesni važnosti javnosti i da Ustavni sud mora uživati povjerenje javnosti. I trudimo se i mislim da smo doista jedan od vrlo otvorenih sudova. Kad gledam druge sudove, pogotovo Ustavni sudove Europe, mislim da smo jedan od otvorenih sudova i da kritike koje tu dolaze u tom dijelu nisu osnovane. Dobro, često se prigovara, naravno, vama, ili se već možda i umorilo od prigovaranja, da tu nema medija, nema kamera, nema mikrofona. Vidim, smijete se. Da. Kako to? Pa slušajte, nijedan sud u Hrvatskoj. Evo, recite mi, na kojem sudu ste ikad bili
bilo na županijskom ili vrhovnom, kad suci vijećaju, donose odluke, kad su bili mediji na sjednici? Nikad. Na evropskim sudovima nema šansi. Na Evropskom sudu za ljudska prava u Strasburu, na ovom sudu Evropske unije u Luksemburgu. Ma, to ne dolazi u obzir. To je zabranjeno. Onda malo smo gledali praksu. Njemački ustavni sud, talijanski, češki, slovenski, austrijski. Nema tog suda gdje bi... Reći ću vam zašto. Zašto je samo razumljivo to? Zašto je razumljivo? Zato što suci ne smiju biti opterećeni ni svojom slikom u javnosti, ni kako njih javnost doživljava. Javnost je vrlo moćna i mediji su vrlo moćni. Sud ne smije biti, oni ne smiju biti ograničeni percepcijom kako ostavljaju u javnosti, nego moraju biti potpuno samostalni i neovisni, mogu raspravljati kako god žele na bilo koji način. Ne smije to biti ni poligon za samopromociju sudaca, da, ne smije biti ni za diskreditaciju nikakvih suda, da, da, da. Tako je, nego moraju biti potpuno neovisni i otvoreni. I zato kažem, to nije karakteristika samo našeg suda da ne dopušta medijima. To nijedan sud ne dopušta. I ne znam zašto se ta tema bila jednom nedavno, doduše sad više nije toliko, da se pojavlja odjednom kao da je to nešto čudno. To je sasvim normalno, jer to upravo jedan jamac samostalnosti i neovisnosti Ustavnog suda. Međutim, javne rasprave ili savjetodavne rasprave, to su dakle rasprave kad Ustavni sud poziva predstavnika predlagatelja, recimo koji osporava neki zakon, i predstavnike državnih tijela, najčešće vlade koja se protivi tome, i stručnjake, recimo stručnjake za ustavno pravo, poziva ih i s njima raspravlja određena činjenična i pravna pitanja. E, tamo je mjesto medijima i mediji su dolazili prije ove COVID krize i u ranijem sazivu mediji su dolazili na te javne rasprave. Dolazit će i dalje kad ih bude i ako sud ocijeni da trebaju biti. U ovom trenutku mi nemamo takvu epidemiološku situaciju, nemamo takve dvorane gdje bi mogli organizirati javne rasprave. Ali tu je mjesto medijima da sluša argumente strana, ali tu ustavni suci ne izražavaju svoje mišljenje. Oni samo slušaju, postavljaju pitanja, a ne iskazuju mišljenje. Ali tamo gdje ustavni suci iskazuju svoje mišljenje, gdje glasuju, tamo mediji ne mogu biti prisutni, jer, kažem, nisu prisutni ni u jednoj demokratskoj zemlji. Kad, evo, Evropski sud za ljudska prava otvori sjednice za javnost i Ustavni sud Hrvatske će biti prvi nakon toga koji će otvoriti te sjednice. A to se neće dogoditi, sigurno, jer to je jednostavno nespojivo. Ne, ovo je zapravo prigovor, ne pregovor, to je odgovor da bi čovjek donosio onda odluku primišljajući moguću reakciju javnosti je izuzetno važan odgovor. Tada se modelira naprosto mišljenje u odnosu na moguću i recepciju i percepciju osobe, misli s vlastitom PR-u i bolje ne. Ali ako ne, recite nam sad, moramo biti otvoreni prema javnosti. Kako se ovoga raspravlja i šta je sa izdvojenim mišljenjima? Da, raspravlja se, ja sam uvjeren da se raspravlja vrlo demokratski i da se odluke donose nakon jedne svestrane analize. Nikad se ne sjeće preko koljena, nego svaki sudac ima pravo iznijeti svoje mišljenje i ta mišljenja sudaca se ugrađuju u nacrte odluka. A sudac koji nije zadovoljan sa odlukom, koji je glasao suprotno većini, on može izdvojiti mišljenje. On u tom izdvojenom mišljenju navodi razloge zašto se nije složio sa mišljenjem većine. I ta izdvojena mišljenja se objavljuju zajedno sa odlukom. Oni čine sastavni dio odluke. Ja, recimo, imam vrlo pozitivan odnos prema tim izdvojenim mišljenjima. Ona mogu pokazati najprije s kojim se problemima sud susretao kad je donosio odluku. I drugo, ta mišljenja mogu biti vrlo važna u znanstvenim i stručnim raspravama koje uslijede. Međutim, važi odluka većine. Dakle, izdvojena mišljenja ne obvezuju nikoga, pa ni onog koji ih je izdvojio. Jer drugi puta ne mora izdvojiti mišljenje, ali i može. Kažem, ja cijenim ta izdvojena mišljenja, ne precijenjujem ih i ne podcijenjujem. Smatram da su dobar instrument. Iako, recimo, Evropski sud za ljudska prava u Strasburu, on ima izgrađen taj sustav izdvojenih mišljenja, a ovaj drugi Evropski sud u Luksemburgu nema. Tamo nema izdvojenih mišljenja. Vi nikad ne znate kako je koji sudac glasao. Prema tome ima razloga i za i protiv. Ja sam zagovornik i mislim da imamo mi tu tradiciju izdvojenih mišljenja, da je to dobro. Da je to dobra stvar. A kako donosimo odluke? Vidite, predmeti se raspoređuju sucima izvjestiteljima. Sudac izvjestitelj
zajedno sa svojim savjetnicima, a ovo je prilika možda da kažem nešto o toj savjetničkoj službi. To su jedni vrlo vrijedni naši zaposlenici koji rade nacrte odluka bez kojih Ustavni sud ne bi mogao funkcionirati, a malo se o njima u javnosti zna. Oni imaju kvalifikacije sudaca općinskog suda, odnosno županijskog suda, i oni sucima pripremaju nacrte odluka i zajedno sa sucima raspravljaju i pribavljaju sve potrebne dokumente. Dakle, sudac izvjestitelj je apsolutno samostalan u svom radu. Njemu ne može nitko, pa ni predsjednik suda, narediti koja će mišljenja pribaviti, kako će predmet obraditi i s kojim nacrtom odluke će izići. Kada on napravi nacrt odluke, onda predmet ide na stručni sastanak na kojem se raspravlja o tom predmetu, iznose se mišljenja, taj se predmet može 5 puta, 10, 20 puta skinuti sa stručnog sastanka, dok god se ne dođe do jednog stupnja konsenzusa, provode se i probna glasovanja da vidimo kako suci razmišljaju i nakon toga se predmet upućuje na sjednici. I na sjednici suda se također može raspravljati i dalje. Većina sudaca ne raspravlja jer je raspravila na stručnim sastancima, pa ne raspravlja, ali može. Neka se raspravlja, neka se još neke stvari izmijene na sjednici suda i onda se glasa. I nadpolovičnom većinom, dovoljno je 7, ali se uglavnom odluke donose puno većom većinom. Da, nisam vas pitan, nekad... elementarni pitan, koliko vas ima? 13. 13 da, nas da, je... 13 kažem je... ove pedagoške, da, da. Kako je remisija. Da. 13 je, nas je, a odluke se donose većinom ukupnog broja, dakle 7. Dakle, rješava se na sjednici. Jedan drugi dio, to su ustavne tužbe, protiv koje nisam spomenuo, zaboravio sam ih spomenuti kad sam govorio o ovlastima Ustavnog suda. To je jedan veliki dio rada Ustavnog suda, se odnosi na ustavne tužbe. To je jedan poseban institut gdje stranke koje su nezadovoljne odlukama sudova i drugih državnih tijela podnose Ustavnom sudu ustavne tužbe zbog povrede ljudskih prava i temeljnih sloboda. Te tužbe rješavaju naša vijeća. Najprije postupovno vijeće koje utvrđuje da li je to ovlaštena osoba podnijela, da li je u roku podnijeta i da li je podnijeta ustavna tužba protiv akta protiv koga je moguće podnijeti ustavnu tužbu. Ako je to prođe taj filter, onda i drugi filter, to su meritorna vijeća, gdje se odlučuje da li je ustavno-pravna bit stvari, da li je netko ponavljao samo revizijske ili žalbene razloge ili je naveo ustavno-pravnu bit stvari. Ako prođe i taj filter, onda ide na sjednicu od 6 sudaca koji onda meritorno odlučuju o tim ustavnim tužbama i ako se oni slože, to je zapravo odluka koju je donijelo 6 sudaca, to je Ustavni sud. Ako se oni ne slože, bilo ko od njih izdvoji mišljenje ili smatraju da je širi značaj, onda ide na sjednicu suda gdje odlučuju svi suci. To vam je otprilike način odlučivanja Ustavnog suda. E sad da nam na primjeru ilustrirate, to će sad ovaj dio emisije biti gledateljima najzanimljiviji. Razgovarat ćemo recimo o prekidu trudnoće, problemu recimo imena ulica i evo, izaberimo referendume. To su velika pitanja. Da. Kako se raspravljalo o temi prekida trudnoće, budući da je to toliko složeno pitanje na razinama moralnoj, etičkoj, religijskoj, rekli ste. Naravno, to je pravo, ako hoćete, i svojina svakog pojedinačnog čovjeka, neko mogu krajnje liberalno kazati, nemam se tu što razgovarati, to je moja odluka, moje tijelo, tako dalje, tako dalje. Upravo s toga, evo, ilustrirajte našim gledateljima kako se kod vas, a jedna pametna odluka je donesena, čitao sam je, kako se, dakle, u Ustavnom sudu o tome razgovaralo? Najprije morate znati da je taj predmet... Težak razgovor je težak predmet. Je, težak je bio razgovor, ali se to ipak jednim argumentima, razumom došlo do ovog rješenja. Najprije morate znati da je taj predmet preko 20 godina stajao na Ustavnom sudu. To je raritet, ja mislim, 24-5 godina. Nijedan saziv Ustavnog suda se nije htio uhvatiti u koštac s tim predmetom. To je jednostavno stajalo. Tu se pribavljala neka mišljenja fakulteta, ali stajalo. I onda, kad je ovaj saziv novi došao, u kojem sam ja postao predsjednik, iako sam ja bio u ranijem sazivu suda koji isto nije raspravljao o tom predmetu, mi smo odlučili da je došlo vrijeme da se to presječe. Da su sazrili uvjete u hrvatskoj javnosti, u hrvatskom društvu, da se to jedno osjetljivo, moralno, etičko, svjetonazorsko, kako hoćete, pitanje, da se raspravi. I mi smo ga riješili u nekoliko mjeseci. Nije to dugo trajalo. U nekoliko mjeseci je trajala rasprava i došli smo do rješenja. Tu je sutkinja izvjetelcija koja je bila odradila jedan veliki posao. Najprije smo pribavili sva
rješenja zakonodavna svih zemalja. Onda smo pribavili odluke svih ustavnih sudova koji su o tome raspravili. Onda smo pribavili odluke Međunarodnog suda, pogotovo suda u Strasburu, Evropskog suda. Pribavili smo praksu, sve što je isto objavljeno na tu temu i počeli smo raspravljati. Počeli smo raspravljati i nakon, kažem, tih rasprava koji su ispočetka bile vrlo teške i gdje su svi zapravo emotivno raspravljali i gdje je ta svjetonazor naprosto nemoguće izbjeći. Nemoguće. I to je i zapravo i normalno. To nije ništa čudno. Normalno, nego se podrazumijeva, mislim. Normalno, na kraju je ipak prevladala velika većina, ja mislim. Čak ne mislim da je bio jedan glas protiv, nisam siguran, ali mislim da je bio samo jedan protiv, koji isto napisao jedno jako lijepo izdvojeno mišljenje, taj kolega. Došlo se do rješenja da je ovo zakonodavno rješenje koje je na snazi od zakona iz 78. ili 79. godine, gdje je taj prekid trudnoće dopušten do 10 tjedana i u slučaju teške bolesti, bilo ploda, bilo majke, da je dopušten i kasnije, da je u skladu s Ustavom. Međutim, naložili smo, s obzirom da je taj zakon iz jednog drugog vremena, naložili smo Saboru da u roku 2 godine donese novi zakon u kojem će propisati prevencijsko-edukacijske mjere da taj prekid trudnoće bude izuzetak. Nažalost, Sabor nije poslušao taj rok i to nikako nije dobro. To nije dobra poruka i to je nepoštivanje odluka Ustavnog suda. A što možete sad u takvim, recimo, slučajevima? U takvim slučajevima, nažalost, imamo mi jedno jako oružje. Kad ukidamo zakon, onda imamo jako oružje, a to je da zakon nakon nekog roka koji mi odredimo prestaje važiti. I Sabor mora izglasati novi zakon, inače prestao važiti. Ovdje, u ovakvim slučajevima, kad smo mi utvrdili da je zakon u skladu s Ustavom, jer mi smo rekli da je zakon onda u skladu s Ustavom, tako je, onda taj nalog u biti mi nemamo instrumenata koji možemo Sabor prisiliti, osim autoriteta Ustavnog suda kojeg Sabor očito u ovom slučaju ne poštuje. Iako je Ustavni sud razriješio, po meni, sva bitna sporna pitanja u tom zakonu, novi zakon ne može biti sigurno restriktivniji od ovog i ja mislim da bi Sabor to treba učiniti i donijeti zakon. A inače, šta je bilo zapravo sporno? Sporno je kad vi, zapravo opet kažem, ta moralna, svjetonazorska pitanja zapravo hoćete prelomiti preko pravne norme, odnosno ocjene ustavnosti pravne norme. To je ono što je sporno. Dakle, gdje vi radite balans između prava žene, njezino prava na privatnost i njezin izbor, i s druge strane javnog interesa koje štiti to nerođeno dijete. Jer postoji, dakle, sukobljena su dva ta prava. To nerođeno dijete, ono se ne može štiti samo, njega štiti država, njega štiti javni interes. I sad je pitanje gdje je ta granica gdje javni interes preteže nad interesom žene, odnosno gdje interes žene preteže nad tim javnim interesom. Vi znate da su tu jako sukobljeni. Postoje ti pro-choice za izbor i pro-life, gdje su strašno sukobljeni. Tu nema pomirenja, tu nema argumenata. I mi smo, dakle, ocijenili da u jednom tom sukobu između ta dva prava za 10 tjedana, naglašavam, za 10 tjedana, da je to rješenje u skladu s Ustavom. To nije lako, nije to ni meni osobno bilo lako, to je teško svjetonazorsko pitanje, ali mislim da smo donijeli ono što je najvažnije, Ustavom utemeljeno rješenje i da zakonodavac ne bi trebao ići, naravno, nikakvi referendumi u tom smislu ne dolaze u obzir, u tom smislu koje bi išli protiv, jer bi to bilo izravno protiv odluke Ustavnog suda. Ovakvo zakonsko rješenje, tu referendum ne bi bio dopušten. Ja ne govorim o nečem drugom. Možda bi o nekim drugim aspektima referendum bio dopušten. Ali ovdje u ovom dijelu ne bi bio. Tako da, eto, mislim da smo to, kažem, teško svjetonazorsko pitanje riješili. Znam da s tim mnogi nisu zadovoljni. Ja sam toga svjestan. Ali jednostavno moramo se s time nositi i svak ima, kažem, svoj svjetonazor i ja ga imam, ali je Ustav iznad svega. I to je ono što je, recimo, se tražilo od nas da mi odredimo kad počinje život. Nije na Ustavnom sudu da određuje kad počinje život. Svako od nas ima o tom svoje mišljenje. Međutim, zakonodavac je taj
koji ako smatra da je to potrebno, da će odrediti kad počinje život. A ne Ustavni sud. Nijedan Ustavni sud u Evropi ne određuje kad počinje život. Nego on ocjenjuje zakonsko rješenje koje je zakonodavac donio. Spominjali ste sada referendume. Sam referendum je bio također tema, ali i veliki problem ovog društva. Ajde idem najjednostavnije pitati. Znate onaj argument, ali Švicarci su pametni ljudi, eto Švicarska je toliko napredna zemlja, oni imaju referendum o tome jel treba graditi neki putić ovoga preko parka ovuda ili ne. Da sad malo ironiziram, ali malte ne. Dakle, oko tunela ili ne znam čega. Uglavnom, kad komparirate recimo, ili uzmete u obzir taj argument, komparirate tu situaciju sa našom, kako doći do najpametnijeg rješenja kad su posredi referendumi? Da, ti referendumi su izazivali velike prijepore i rasipala se velika društvena energija i Ustavni sud je bio često u prilici arbitrirati po pitanju same procedure, ali i referendumskih pitanja. Najveći problem kod nas je zapravo taj podnormiranost. Veliki problem, najveći zapravo problem do sad po meni je što to pitanje nije bilo detaljno uređeno, nego se prepustilo praksi i onda je između ostalog i Ustavni sud donosio neke odluke koje su predstavljali praksu upravo zato i načela, neka standard, upravo zato što to pitanje nije uređeno. Zato mislim da je dobro da se ovo pitanje sad uredi zakonom, da se taj podnormirani sustav uredi. Naime, ti referendumi, kad govorimo ovdje, govorimo o referendumu takozvane narodne inicijative. Dakle, kad narod 10% ukupnog broja birača u Republici Hrvatskoj može pokrenuti taj postupak ili za promjenu Ustava ili za prijedlog zakona ili za neko drugo pitanje iz nadležnosti Sabora. Tu se postavlja prvo pitanje koje je Ustavni sud morao razrješavati u svojoj praksi i naravno bio izložen velikim kritikama. Što uopće može biti predmet referenduma? Pa je recimo Ustavni sud rekao da ljudska prava i slobode ne mogu biti predmet referenduma. Pa je sad pitanje što su to ljudska prava u svakom pogledu ili jesu li uvijek ljudska prava. Onda recimo da ustrojstvo državne vlasti. Zamislite da netko kaže da bi referendum u ukidanju Sabora, naprimjer, možda, ili Ustavnog suda, možda bi takav referendum i prošao. Ali to bi bilo nedopustivo. Recimo Kraljevinu. Nekako. Ili Kraljevinu, da Hrvatska bude Kraljevinu. Nakon dosta Graševine Kraljevinu bih predložio. Da. To bi rekao kolega Degen. Da. Dakle, taj podnormirani sustav je zapravo i doveo do te situacije, su se te tenzije stvarale. I onda na kraju, još samo da dovršim ovo, i gospodarska politika, recimo porezna politika, da li to može biti predmet referenduma? I kroz to je Ustavni sud stvarao praksu da ne može. Dakle, bilo bi dobro, recimo, kad bi se ta pitanja možda izrijekom uredila ili ustavom ili ustavnim zakonom, ali tu već postoji praksa, tako da je to po mene manji problem. Veći problem je ova podnormiranost samog sustava, da vi ne znate u kom roku treba predati potpise, kad Sabor može te potpise provjeriti, ko provjerava te potpise i tako dalje. Tu je bilo jako puno problema i Ustavni sud se time susretao jako puno i izradio određena pravila ponašanja koja se poštuju i mislim da su sad ti referendumi, eto, bolje uređene, ali je dobro što će se zakon donijeti. To je dobro. Imamo dva, tri još bitna pitanja, pa samo onda kratko. Kako je ovo teklo sa imenima ulica? Mislite na 10. travnja. Da. Rijetko mislim na 10. travnja, ali ovog puta da. Da. 10. travnja, dakle, to je bila jedna ulica u Slavoniji koja je nazvana ulica 10. travnja. Dakle, aluzija je više nego jasna. I tu je vlada podnijela bila prijedlog za ocjenu ustavnosti. To je znači bila zanimljiva, neću sad ni vas ni gledatelje opterećivati, se ni vrlo zanimljivim pravnim problemom, što bi u takvim slučajima zapravo Visoki upravni sud trebao odlučivati o zakonitosti općih akata, ali mi smo rekli da se radi o identitetu Hrvatske ustavne države i da je to ustavno pitanje par excellence i da o njemu treba odlučiti Ustavni sud. I mi smo rekli ovako, ustavni sudovi u pravilu ne upuštaju u nekakve povijesne reminiscencije, rasprave i tako. A da postoji, kako je Evropski sud za ljudska prava, tako je, kaže, dobro poznata povijesna istina. Kao što Evropski sud kaže da je holokaust dobro poznata povijesna istina, tako je Ustavni sud Hrvatske rekao da je NDH bila fašistička i nacistička tvorevina i kao takva,
apsolutna negacija legitimnih težnji hrvatskog naroda sa svojom državom i negacija Ustava. I rekli smo, niti imena ulica, niti simboli, niti bilo što drugo što asocira na NDH ne može uživati podršku hrvatskog Ustava i mi smo tu odluku ne ukinuli, nego poništili, što je bitna razlika, jer to znači da nikad nije ni postojala. Jer smo rekli da NDH nije, da Republika Hrvatska nije pravni slijednik NDH po nikakvom osnovu. I to je bila jedna od tih odluka koje su također izazvali, bili razne kontroverze, ali po meni tu nema ništa sporno. Kakva je odnos našeg Ustavnog suda sa Europskim sudovima? Dobro. Mi pogotovo sa ovim Europskim sudom u Strasburu imamo jako dobru suradnju. Redovite sastanke i naši savjetnici odlaze gore, suci odlaze gore, naši. Dolaze i oni tu. Imamo jako dobru suradnju. Drugo, imamo svojeg čovjeka. Imamo i suce tamo, imamo i savjetnike naše, imamo hrvatsku diviziju, kako oni zovu. I mi, ono što je važno reći, da mi prihvaćamo tu praksu Europskog suda, jer ona je obvezujuća, inkorporiramo je i anticipiramo u naše odluke, citiramo je u našim odlukama, negdje se baš uvijek i ne slažemo, ali to je normalno, nastavimo prilagoditi našim pravnom sustavu i mislim da je taj Europski sud bitno doprinio zaštiti ljudskih prava i sloboda, jer mu je to zapravo i osnovna funkcija. On primjenjuje Europsku konvenciju o zaštiti ljudskih prava i sloboda i imamo dobru suradnju. Uspostavili smo dobru suradnju i sa ovim drugim sudom u Luksemburgu, ulaskom Hrvatske u Europsku uniju. I taj sud je nadležan za Europsku pravnu stečevinu. Imamo s njima dobru suradnju, ali još nismo imali pitanje koje bi postavili tom Europskom sudu. Tako da je ta suradnja nešto manja, ali imamo redovite sastanke. I, mislim da imamo dobru suradnju, da se za Hrvatski ustavni sud može reći da je proevropski ustavni sud. Recite mi, koje odluke očekuju Ustavni sud u neposrednoj budućnosti, a koje su po vama one najmarkantnije kojima biste vi željeli pozabaviti? Nas to uvijek iznenadi. Neki referendum ili nešto ovako, neki zakon sudovima, ali ozbiljno gledajući, nas čeka od ozbiljnih zahvata obiteljski zakon. To je nešto što smo zakazali. Moram biti iskren, što smo predugo čekali. A čekali smo iz razloga jer je vlada i ova i ona prethodna i ona prije nje obećavala da će oni donijeti zakon. U toj situaciji Ustavni sud se suzdržava i ne odlučuje kad Sabor, odnosno vlada, nagovijesti da će donijeti zakon. Novi zakon. Međutim, oni novi zakon nisu donijeli i nas čeka taj jedan veliki zahvat. Ja se nadam da ćemo, do nove godine ili u roku od nekoliko mjeseci, da ćemo taj veliki zahvat završiti. A ostalo, nikad se ne zna što Ustavni sud čeka. Bili su COVID predmeti jako aktualni. Sad imamo jedan predmet ili dva vezano za ove COVID potvrde, ali možda dođe neki referendum. Nikad se ne zna, ali od ovih značajnijih predmeta to je obiteljski zakon. Recite mi sad na kraju, vrlo kratko, ne bih volio da se vraćam u prošlost, ali rekao sam u početku da smo zajedno proživili jednu epizodu, da. Tamo 99. Jel tako? 99. Da. Jel moguće se danas nekome desiti takva situacija? Mislim, ono u moju situaciju. Apsolutno. Da, možda treba reći kratko što se to... Mislim da ne. Kratko da kažemo gledateljima, bilo je riječ o tome da ste vi bili optuženi, kako ste vi davali dokumente. Ja sam dao... Ali samo kratko, jer smo na kraju. Šef HIS-a, Hrvatske obavještajne službe, dao sam ostavku na mjesto ravnatelja te službe, nezadovoljan stanjem, odnosima i ustrojem te službe i radu. I na kraju sam za nagradu izložen bio jednom političkom progonu, kaznenom postupku, iza koje sam izašao čist. Bio sam uhapšen i kaznena prijava protiv mene je odbačena. To je situacija kad se čovjek nađe sam protiv državne represije. Kad ti ostane samo obitelj, odvjetnik i najbliži prijatelji. Nema telefona, nema ničega, gotovo. Dakle, tu od tad posebno cijenim ljudska prava i slobode i nastojim i kao odvjetnik, a i danas kao sudac Ustavnog suda štititi ta prava i slobode, ali mislim da je danas takva situacija nije mogla. Pa dobro, bilo nas je dva goluba tamo oko vas. Bilo je ljudi koji su mi pomogli, zapravo su me mediji spasili onda, jer su digli takvu halabuku da se vlast nije osudila dalje ići i onda je to tako završilo. Ali što je meni najvažnije, da sam izašao čist iz toga svega i da je kaznena prijava bila odbačena protiv mene. Hvala to je jedno veliko iskustvo u mom životu, naravno.
A, dobro, to je toliko sad daleko da ne ponovilo se nikome. Gospodine Šeparović, hvala vam lijepo na i ovom razgovoru. Ne znam koji nam je ovo razgovor, ali bit će ih sigurno još u životu. Hvala puno što ste imali vremena za nas, dragi gledatelji. Hvala lijepo što ste bili sa nama u 1 na 1 još jednom i vidimo se i sljedeće srijede. Doviđenja.